Lijep pozdrav, dragi učenici. Nakon početnih pojmova povezanih sa lirskom pjesmom i njezinom interpretacijom, nastavljamo dalje sa stilskim izraženim sredstvima, odnosno stilskim figurama. Inače, kada interpretiramo neku pjesmu, onda pokušavamo razjasniti i obrazložiti što je rečeno, na koji način je rečeno, to jest kako je pjesnik oblikovao pjesmu i na neki nam način interpretacija služi tako da bismo prikazali nešto što je ispod površine. Međutim, moramo imati na umu da ne postoji uvijek samo jedan način interpretacije, već svatko od nas može shvatiti određenu pjesmu na svoj način. Dakle, mi radimo interpretaciju, ali svaka interpretacija zapravo naše vlastito viđenje određene pjesme. Danas nastavljamo sa stilskim figurama, odnosno stilskim izraženim sredstvima. Služeći se grafičkim prikazom koji vidite na ovom slajdu, provjerite svoje poznavanje stilskih figura. Svaku figuru koju poznajete pokušajte definirati i navesti jedan primjer u kojem se pojavljuje. Možete se služiti tekstovima lirskih pjesama u svojoj čitanci iz hrvatskog jezika. Nakon provjere vlastitih znanja stilskih figura, odredite kako bi se definirali stilsku figuru, stil i stilistiku. Imajte na umu da dikcija dolazi od latinske riječi govorenje, izgovor, odnosno riječ, a trop znači grčki okret, obrat, odnosno značenja. Provjerimo sada jesu li vaši odgovori približni onima koje ćete vidjeti na slajdu. Prvenstveno, stilistika označava znanstvenu disciplinu koja proučava način pisanja, a razvila se na temeljima retorike. Inače, u središtu razmatranja stilistike stoje izražajna sredstva i postupci karakteristični za djelo autora ili razdoblje u kojem je djelo nastalo. Što se retorike tiče, ona se bavila i postupcima kojima se nastojalo dojmljivo iznijeti svoj stav i uvjeriti sugovornika u njegovu istinitost. Pritom se služila okrašenim govorom utemeljenim na stilskim figurama. Iz toga slijedi da je stil način pisanja određenog pisca, odnosno književnog djela, a stilska figura posebno oblikovan govor. Dakle, to može biti riječ, izraz, odnosno rečenica, a razlikuje se od uobičajenog načina izražavanja. Na taj način izražavamo svoju misao, emociju, ideju i sl. Slijedi obrada ovoga gradiva u kojoj ćemo pokazati kako se sve figure dijele, a to ste već mogli vidjeti na onom grafičkom prikazu s početka video lekcije. Što se tiče figura dikcije, u nju spadaju figure u kojima se ponavljaju glasovi, dakle asonanca, aliteracija, onomatopeja, te figure u kojima se pojavljuju, odnosno ponavljaju, riječi, a to su anafora, epifora, simploka i anadiploza. Ono što je karakteristično za figure dikcije, činjenica je da se one nazivaju glasovnim, odnosno zvučnim figurama, zasnovane su na ponavljanju glasova, riječi i skupina riječi, i zvukovni se učinkom ojačava emocionalni doživljaj i produbljuje značenje djela. Kao što smo već rekli, u figure ponavljanja glasova spadaju asonanca, aliteracija i onomatopeja, a vaš je sljedeći zadatak spojiti primjere koje vidite u sljedećoj tablici s odgovarajućom figurom. Prvi primjer, olovne i teške snove snivaju, oblaci nad tamnim gorskim stranama. Drugi primjer, iza mokrih njiva magle skrivaju, kućice i toranj, sunce u ranama, mrej motri. Treći primjer, šumore zelen luzi svjetlošću obasjani, klokoće vrelo, more pjeni se i krkoći. Stilska figura, pod A onomatopeja, pod B asonanca i C aliteracija. Mogli ste primijetiti da je prvi primjer asonance, drugi primjer aliteracije i treći onomatopeje. Kao što ste mogli već primijetiti, asonanca čini ponavljanje istih samoglasnika u riječi, aliteracija je ponavljanje istih suglasnika ili suglasničkih skupina, a onomatopeja nastaje kada se glasovima oponašaju određeni zvuci iz prirode, recimo životinski glasovi ili zvuci predmeta, na primjer strojeva, pa tako nastaju riječi grgoljeti, klokotati, šuštanje i sl.
Sada razmislite zašto su figure ponavljanja glasova važne. Naime, njima se naglašava emocionalno stanje lirskog subjekta ili se stvara određeni ugođaj koji ostavlja na čitatelja poseban dojam. Potom slijede figure ponavljanja riječi. Pročitajte u stihovima riječi izraze koji se ponavljaju. Uočite u kojim se dijelovima stiha riječi ponavljaju, dakle je li to početak ili kraj, i kako se mijenja značenje riječi izraza s obzirom na kontekst u kojem se ponavljaju. Primjeri su sljedeći. Vjetar visine ga je njiho, vjetar visine raznio ga. Dakle, iz pjesme Oblak Dobriše Cesarića. I drugi je primjer, iz pjesme Zvonimira Baloga Zastava. Sve je u svemu neka zastava. Svatko je svakome neka zastava. Nekome je pepeo zastave, zastava. Mogli ste primijetiti da se u prvom primjeru riječi ponavljaju na početku stihova, a u drugom primjeru da je riječ o ponavljanju riječi i to na kraju stihova. Pogledajmo sada sljedeća dva primjera. Prvi je primjer iz pjesme Dobriše Cesarića Djetinjstvo. To sada gleda on, to sada misli on, to sada sanja on. Drugi je primjer iz narodne pjesme Oj more duboko. Oj more duboko, sva moja radosti, po tebi meni plovi cvit, cvit moje mladosti. U prvom primjeru mogli ste primijetiti da se događa ponavljanje i na početku i na kraju stihova, a u ovom sljedećem primjeru iz narodne pjesme Oj more duboko vidimo ovu riječ cvit koja se ponavlja na kraju trećeg stiha i isto se tako ponavlja na početku sljedećeg, odnosno posljednjeg stiha. U ovome slučaju to je četvrti stih. U prvom primjeru iz pjesme Dobriše Cesarića Oblak mogli ste primijetiti da se riječi ponavljaju na početku stihova i tu je riječ o stilskoj figuri koja se zove anafora. U drugom primjeru pjesme Zvonimira Baloga pod nazivom Zastava mogli ste primijetiti da se riječi ponavljaju na kraju stihova i takva se stilska figura naziva epifora. Treći primjer pjesme Dobriše Cesarića Djetinjstvo. Tu možete vidjeti da se riječi ponavljaju i na početku i na kraju stihova i ovdje je riječ o stilskoj figuri simploki koja spaja anaforu i epiforu. U četvrtom primjeru pjesme Oj more duboko riječ je o anadiplozi jer se jedna riječ sa kraja stiha ponavlja na početku sljedećega. Potom odgovorite, zašto su važne figure ponavljanja riječi u pjesmi? I što one za samu pjesmu znače. Naime, one u tekstu naglašavaju određenu ključnu riječ, misao, odnosno emociju, a zahvaljujući ponavljanju ostvaruje se i poseban ritam. Nadalje, slijede figure konstrukcije. One su utemeljene na rasporedu riječi unutar stiha koji odstupa od uobičajenoga, nastaju posebnim rasporedom riječi, dopunjuju osnovno značenje riječi s obzirom na mjesto koja ta riječ ili izraz zauzima u stihu i u njih spadaju inverzija, elipsa, retoričko pitanje, asindeton i polisindeton. Pročitajte sada prvu strofu pjesme Antuna Gustava Matoša Utjeha kose. Gledao sam te sinoć, u snu, tužan, mrtvu. U dvorani kobnoj, u idili cvijeća, na visokom odru, u agoniji svijeća, gotov da ti predam život kao žrtvu. Nadalje, pronađite u ovom primjeru elipsu i inverziju. Mogli ste primijetiti da je u primjerima u snu, tužan, mrtvu, zapravo navedena elipsa, a u primjeru u dvorani kobnoj imamo inverziju. Inače, dok je Anton Gustav Matoš u staroj pjesmi govorio o stanju svoje domovine, postavio je nekoliko pitanja ne očekujući na njih odgovore. Znate li možda kako se zove ta stilska figura? Ovo su dakle stihovi iz navedene pjesme. Čemu iskren razum koji zdravo sudi? Čemu polet duše i srce koje sniva?
Čemu žar, slobodu i pravdu kada žudi usred kukavica, čemu krepost diva? Ovdje je dakle riječ o retoričkom pitanju. Usporedite sada navedene stihove s obzirom na uporabu veznika. Uočite u kojoj se strofi veznici ponavljaju, a u kojoj su izostavljeni. Pokušajte obrazložiti što se takvim postupkom postiglo. Prvi je primjer iz pjesme Horvatska domovina Antuna Mihanovića. Vedro nebo, vedro čelo, blaga prsa, blage noći. Toplo ljeto, toplo djelo, bistre vode, bistre oči. Drugi je primjer iz pjesme More Josipa Pupačića. I gleda more zlato. I gleda more gdje se k meni penje. I dobro jutro kaže more zlato. I dobro jutro more, more kaže. U prvom primjeru riječ je o asindetonu, a u drugome o polisindetonu. Napravimo sada sintezu figura konstrukcije. Inverziju, odnosno poredak riječi ili izraza koji je obrnut od gramatičkoga, mogli smo vidjeti u primjeru pjesme Antuna Gustava Matoša Utjeha kose, isto kao i elipsu. Dakle, elipsa je izostavljanje pojedine riječi iz rečenične cjeline, ali se smisao cjeline i dalje može razabrati. Njome se postiže sažetost izraza, a time i jače djeluje na čitatelja. Što se tiče retoričkog pitanja koje smo mogli vidjeti u primjeru pjesme Antuna Gustava Matoša Stara pjesma, to je dakle pitanje na koje se ne očekuje odgovor. A što se asindetona i polisindetona tiče, oni su utemeljeni na odsutnosti, dakle asindeton, odnosno gramatičkoj suvišnoj uporabi veznika, to jest polisindeton. Inače, što se asindetona tiče, on nastaje nizanjem riječi bez gramatičkog povezivanja, to jest bez uporabe veznika. Između takvih riječi ili izraza najčešće stoji zarez. Polisindeton nastaje nizanjem veznika bez gramatičke potrebe. Nadalje slijede figure riječi ili tropi. One su utemeljene na obratu značenja. Umjesto riječi u pravom značenju, recimo lukavac, upotrebljava se riječ u prenesenom, recimo lisica. Pravi se pojam zamjenjuje nekim drugim pojmom, čime se postiže konkretan, odnosno slikovit iskaz. Figure riječi su metafora, metonimija, personifikacija, epitet, alegorija, simbol, eufemizam i sinekdoha. Najprije krećemo s metaforom. Na temelju sličnosti, pojmovi se iz jednoga područja prenose u drugo koje je s prvim naizgled nepovezan. Inače, u svakodnevnom govoru rijetko uočavamo te poveznice. Na primjer, Pupačićeva ljubav asocira na posebne prizore iz prirode, pa ljubav prema djevojci često uspoređuje s ljubavlju prema prirodi. Recimo, imamo primjer iz pjesme Zaljubljenu ljubav. Volio sam je vodu divljeg jezera, dijete u povoju, vitku i brzu jegulju. Dakle, riječ je o pjesmi Josipa Pupačića Zaljubljenu ljubav. Što mislite, koje je značenje metafora? Dakle, žena je mirna, nevina, vitka. Metafora, dakle, preneseno značenje koje se gradi na temelju sličnosti, to je poredba dvaju pojmova u kojoj se ne kazuje što se s čime uspoređuje, nego se iskazuje samo drugi član poredbe. Poveznica između osnovne riječi i metafore je sličnost. Dakle, to zapamtimo, to je ono bitno po čemu ćemo razlikovati metaforu od neke druge stilske figure. Značenje metafore uvijek povezano uz kontekst i apstraktno se prikazuje konkretnim. Metonimija u doslovnom prijevodu znači zamjenu imena. Tako u primjeru pjesma mrtvog pjesnika Dobriše Cesarica, ovaj izraz prijatelju označava nas koji čitamo, dakle čitatelje, i knjiga označava zapravo njegove stihove, odnosno njegovu poeziju. Također, u rečenici danas čitamo Cesarića, ovo Cesarića označava zapravo Cesarićeve pjesme, a ne njega kao osobu, i to nam je logička povezanost. A u rečenici Markov trg još nije iznio svoj stav. Markov trg označava Hrvatski sabor, može biti i vlada, i pritom se to odnosi na prostornu povezanost.
Dakle, možemo vidjeti da se preneseno značenje gradi na temelju stvarnih odnosa koji su utemeljeni na logičkom i asocijativnom tipu povezivanja u vremenu i prostoru. Što se sinekdohe tiče, dobit ćete još jedan zadatak. Pred vama su dva niza pojmova. U prvom su nizu riječi koje predstavljaju cjelinu, a u drugom riječi koje predstavljaju dio neke cjeline. Vi morate spojiti pojmove iz jednog i drugog stupca u odgovarajuće parove. Dakle, riječi su čovjek, godina, kuća, ljeto, krov i ruka. Mogli ste odmah uočiti dakle, da je čovjek povezan s rukom, godina s ljetom i kuća s krovom. Imamo isto tako primjer rečenice u zagrljaju ostalo je rima iz Cesarićeve pjesme Mrtvog pjesnika. Tu vidimo uzimanje dijela umjesto cjeline. Dakle, rima je pjesnikova poezija. Vidimo također da se riječ zamjenjuje drugom tako da se upotrebljava uži pojam umjesto širega, dakle najčešće dio umjesto cjeline ili jednina umjesto množine. Pojmovi se uklapaju jedan u drugi, a riječ izražena sinekdohom dio je pojma koji se želi izraziti, dakle list je sinekdoha šume. Što se eufemizma tiče, pogledajte koja se misa, odnosno tvrdnja, izražava podcrtanim riječima u sljedećim stihovima Dobriše Cesarića. Moj prijatelju, mene više nema, ali nisam samo zemlja, samo trava. Možete uočiti da ovo mene više nema znači zapravo da je pjesnik umro. Dakle, na taj se način zamjenjuje pravi pojam blažim izrazom i to nazivamo eufemizmom. Ostale figure riječi koje nam se javljaju su sljedeće. Epitet, dakle ukrasni pridjev, personifikacija, odnosno pridavanje ljudskih osobina životinjama, stvarima i pojavama, alegorija, kada se metafora proširuje na djelo u cjelini, i simbol, što označava zamjenjivanje riječi, pojave ili pojma njegovom alegorijskom oznakom. Simboli mogu biti stalni, recimo srce, dakle općeniti, ali i pjesnički. Pa tako recimo cvrčak u Nazorovoj pjesmi označava individualni simbol. Provjerite sada svoje poznavanje naučenih stilskih figura na novim primjerima. Žubori, šuška, mjauče. O kako je teško na tuđem pragu zvoniti, na sprovodu samoga sebe, kako je žalosno zvoniti. Nisam samo zemlja, samo trava. Popio je cijelu bocu. Dugo u noć, u zimsku bijelu noć. I cvrči, cvrči, cvrčak na čvoru crne smrće. Visoko čelo viorne kose. Sve glasnije viču nebrojene užarene opeke. Uzmite si nekoliko minuta vremena i pokušajte samostalno odgovoriti na to koje se u ovim primjerima stilske figure javljaju. Provjerimo sada zajedno vaše odgovore. U prvom primjeru riječ je o onomatopeji, u drugom je o epifori jer vidimo da se riječ zvoniti ponavlja na kraju stihova. Potom imamo metaforu u riječima zemlja i trava jer označavaju preneseno značenje. Zatim metonimiju u primjeru bocu, jer u rečenici popio je cijelu bocu, to bocu označava zapravo sadržaj unutar toga predmeta. Dugo u noć, u zimsku bijelu noć, riječ je o asonanci, dakle ponavljanju samoglasnika u i o u ovom primjeru. U primjeru i cvrči, cvrči, cvrčak na tvoru crne smrće vidimo aliteraciju zbog ponavljanja suglasnika c, v, r, č. Visoko čelo, viorne kose, riječ je o epitetima. I u ovome primjeru najprije je riječ o personifikaciji, dakle opeke viču, ali i o epitetu, dakle nebrojene i užarene. Dragi učenici, za sad bi ovo bilo to što se stilskih figura tiče. Na sljedećoj video lekciji govorit ćemo o figurama misli, a do tada šaljem vam lijep pozdrav!